Mi smo danas uručili i potpisali 6 ugovora koji se odnose na razvoj vodno-komunalne infrastrukture i na zaštitu od štetnog djelovanja voda. 4 na vodno-komunalnu infrastrukturu od tih 6, a preostali dio na zaštitu od štetnog djelovanja voda ili od katastrofa. Kad govorimo o prva 4 koja se odnose na područje Ivanić grada, zatim isto tako aglomeraciju Novi Vinodolski, Crikvenica, Veliku Goricu i Zadar Petrčane. Oni će donijeti niz pogodnosti i novih dijelova sustava infrastrukture koji se odnose na mrežu za javnu odvodnju, zatim isto tako na mrežu vodoopskrbe, dakle na osiguranje pitke vode, na nove retencije, kišne preljeve, nove crpne stanice. Klasična, dakle, infrastruktura. Riječ je o projektima koji su u obje faze vrijedili i vrijede 450 milijuna eura, a u ovoj drugoj fazi za sve te projekte osigurali smo putem današnje dodjele bespovratnih sredstava nešto više od 123 milijuna eura. Takvi projekti itekako znače mnogo za naše građane. Nema kvalitetnog života bez osiguranja pitke vode, bez osiguranja zdravlja i čistoće voda. To je u prvom koraku, a zatim naravno putem takvih ulaganja pridonosimo dobrom zdravlju naših ekosustava, očuvanju naših najvrijednijih resursa te osiguranju nužnih pretpostavki za ravnomjerni regionalni razvoj i za unapređenje gospodarstva na područjima na kojima se ova ulaganja odvijaju. U posljednjih 8 godina, dakle, vrijednost ovakvih ulaganja iznosi 3,5 milijarde eura. Od toga se 2 milijarde eura financiralo putem naših operativnih programa. Riječ je o značajno uloženim naporima i sredstvima da bi se svi ti sustavi isprojektirali, da bi se odgovorilo na brojne izazove koje su donosile različite nepredviđene krize. Na sve smo te izazove odgovorili i tako će biti i dalje.